Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljam. Slavimo najveći i središnji kršćanski blagdan Uskrsnuće Gospodinovo. Sretni i zahvalni prisjećamo se onoga što se događalo u Jeruzalemu. Isus Krist, raspet, umro na križu i pokopan, dao se vidjeti. Najprije Mariji Magdaleni, a kasnije i učenicima. Iako se ovaj događaj dogodio prije skoro 2000 godina, Isus Krist živi i danas. I to ne negdje daleko, nego tu među nama. U povodu blagdana Uskrsa odlučili smo u emisiji ugostiti sisačkog biskupa monsenjora Vladu Košića. Hvala Isus i Marija. Uvijek je. Oče biskupe, hvala što ste odvojili vrijeme za sudjelovanje u emisiji. Vi ste već nekoliko godina sisački biskup, ali ste uvelike povezani s varaždinskom biskupijom. O kakvoj se tu povezanosti radi? Ja sam rođen Varaždinac. Dakle, rođen sam 20. svibnja 59. u Varaždinu, a odrastao sam u Družbincu, to je selo u župi Petrijanec, Svetog Petra i Pavla. Evo, tamo sam odrastao u rodnoj kući, u svoje roditelji, Ivana i Martu, i djeda i baku, i tako, evo, oni su već sada djeti baka i pradjeti prabaka pokojni. Ali, evo, imao sam lijepo djetinstvo, u osnovnoj školi u Petrijancu sam završio 8 razreda, evo, sa svojim sestrom, Darinkom sam, evo, i dalje i s roditeljima povezan i s sestrinim nećacima, evo, tako da često posjećujem svoje. To je, evo, ono odakle sam ja krenuo. Poslije sam osnovne škole otišao u Zagreb, na Šalatu u Sjemenište i na fakultet bogoslovni, i evo, tako je počeo nakon toga moj svećenički život, evo, prije 30 godina, 85. Kako to da ste se odlučili za svećeništvo? Pa moja obitelj bila vrlo povezana sa župnikom i sa svećenicima i rado smo primali svećenike, a ja sam tako onda želio postati ministrant i uspio sam, to je latinski još onda bilo, morao sam to učiti, i uspio sam uz nekakve probleme, jer imali smo jednu grupu gdje je jedan taj isto kandidat slomio ruku, pa smo onda morali odustati, ali ja sam ipak nekako solo nastavio i tako sam, evo, bio blizu oltara. A onda sam upoznan do kapucina, to je bio Ilija Borak iz susjednog Križovljana, koji nas je posjećivao rado, posebno po ljetu, i on mi je pisao, slao knjige i tako me pitao da bi ja bio svećenik, i što je bila mi iznenađujuća nekakva misao. Pa možda i nije, ali svakako jedno povjerenje koje dječaku može puno značiti, da netko ima povjerenje i misli da bi mogao biti svećenik. I tako sam ja odgovorio da hoću, i pošao sam u Sjemenište, i lijepo je to bilo. Volio sam knjigu, studij, pa igru, nogomet, glazbu. I tako, evo, nakon vojske odlučio sam otići na bogosloviju i poslije bio, evo, svećenik najprije u Karlovcu, pa onda u Španskom u Zagrebu, a 90. godine došao sam baš u ovaj kraj, u Hrastovicu, za župnika, i tu sam dočekao rat i bio prognanik, i vodio i župu Petrinja u tijeku rata, i nakon oslobođenja 95. imenovan sam, izabran sam zapravo, jer sam se natjecao za asistenta na Katoličkom bogoslovnom fakultetu, tamo doktorirao i predavao, a evo, onda bio imenovan biskupom, i od 99. sam bio pomoćni biskup zagrebački, a od 2010. zapravo sam, evo, došao u Sisak, i od tada sam biskup sisački. Evo, spomenuli ste 99. tada ste bili zaređeni. Što se tada konkretno promijenilo u vašem životu? Pa sigurno da se puno toga promijenilo, te okolnosti života su se promijenile. Evo, treba nekako preuzeti veće odgovornosti, biti u vodstvu jedne velike, tada zagrebačke nadbiskupije, koja se već onda bila umanjila, već je bila prije toga 97. podjela na Varaždinsku i Požešku, i prvi biskup bio Marko Culej u Varaždinu, moj vicerektor i tako svećenik koga sam poštivao, i poslije biskup. Evo, pripremala se još jedna podjela, to jest ustanovljenje Bjelovarsko-križovačke i sisačke biskupije, evo, što je uslijedilo imenovanjem pape Benedikta krajem, to jest točnije 5. prosinca 2009. godine.
Tako da smo bili imenovani biskup Vjekoslav Huzijak za Bjelovar, a ja za Sisak. Evo, tu su još veće onda obaveze došle i briga za biskupiju, za jedan novi početak. Ali evo, mislim da sam neku školu prošao kod kardinala Bozanića, 11 godina sam bio pomoćni, pa sam evo nekako, evo, s Božjom pomoću i uz pomoć, rekao bih, mnogih dobrih suradnika mogao preuzeti te odgovornosti. Meni je osobno veoma zanimljiv vaš grb i vaše geslo. Geslo je ljubav se svemu nada. Možete li malo protumačiti značajke vašeg grba i zapravo kako je to geslo? Pa geslo je u jednom traženju poruke ljubavi i nade. Evo, predložio mi je pokojni profesor Aldo Starić upravo taj tekst. Ja sam ga prihvatio. To je citat iz prve poslanice Svetog Pavla Korinčanima, 13. poglavlje, to himan ljubavi, kada Pavao govori da ljubav sve vjeruje, sve mu se nada, sve podnosi i nikad ne prestaje. To da se ljubav sve mu nada, zapravo je Bog koji se uvijek nada, uvijek se nada čovjeku, uvijek je spreman evo oprostiti, uvijek je spreman čovjeku dati novu priliku, šansu i novi početak. I smatram da je to nešto lijepo i što je mene nadahnjivalo i nadahnjuje za moj biskupski poziv. A u grb sam stavio, predavao sam tada i Presveto Trojstvo i kristologiju i eklezijologiju i to su bile te nekako tri teme, tri kruga oznaka Presvetog Trojstva. Onda kristogram, hiro, dakle grčka slova Hristos, dakle Krist, i crkva u jednom šatoru u izlasku iz Trojstva i Kristovim dolaskom ustanovljuje se crkva i jedno zajedništvo među ljudima. Evo, ja doživljavam crkvu kao zajednicu prijatelja s Bogom i međusobno i tu su te dvije ruke u grbu koje nekako pokazuju tu prijateljsku evo, narav crkve i onih koji su u crkvi i koji su oko Krista okupljeni da svjedoče njegovu smrt i njegovu uskrsnuće. Oče biskupe, psalm 118. koji slušamo ove nedjelje donosi jednu neobičnu sliku. Čuli smo riječi, kamen što ga odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Ko su ti graditelji koje psalm spominje i o kakvu je tu kamenu riječ? Pa tu se zapravo, jer je to starozavjetni psalam, najprvo mislilo na Židove, na izabrani Božji narod. I psalam je, dakle, želio reći kako je potrebno da se svi ugrade u taj Božji hram, u Božji narod, da su svi važni, ali da je temelj svega, evo, Bog, a oni koji taj temelj odbacuju, onda riskiraju da se ta građevina ili taj njihov život ili egzistencija ljudska, ali i narodna, dovede u pitanje, u jedan rizik da se sruši. Nama, novozavjetnim vjernicima koji Isusa Krista priznajemo i koji također smo naslijedili i starozavjetnu objavu i osobito psalme, evo, posebno u monaštvu, svi su redovnici, ali i mi svećenici obvezni moliti časoslov, a to je upravo nama, dakle kršćanima, je ovo govor o Isusu Kristu. I Sveti Petar tako govori isto u dijelima apostolskim, da kada se obraćao Židovima, zar oni žele odbaciti kamen koji je temeljac, a kako će onda graditi, dakle, ili onaj kamen koga su odbacili graditelji postoje kamen zaglavni, a to je Krist Gospodin. Židovi su ga odbacili, evo, nisu ga prepoznali, odrekli su ga se, raspeli ga, a oni koji su ga prihvatili, evo, među njima apostoli Petar i dvanaestorica, ali i učenici njihovi, evo, do dana današnjega, mi kršćani, dakle, prihvaćamo Krista kao temelj svoga života. Može se reći kamen temeljac, ali kada se govori o kamenu zaglavnom, tu je još jedna slika, sjećam se, profesor Duda je to nama tumačio, da taj zaglavni kamen se u građevinama zapravo na luku, kada se kameni luk pravi, stavlja u središte kao kruna
I on drži na neki način čitavu tu građevinu da se taj luk ne sruši, da zgrada ne propadne. Evo, u tom smislu je ta poruka simbolična. Radi se o Isusu Kristu koji je nama i temelj, ali i taj koji nas sve drži i okuplja i bez kojega mi evo, ne bismo bili kršćani, ne bismo čak imali ni život ni smisao. Evo, to je ono što je nama Krist. On je naš spasitelj i u njemu gledamo temelj, ali i svog spasitelja. Psalam također govori o vječnoj Božjoj ljubavi. Čujemo da se više puta to kroz psalam ponavlja. Dok od ljudi često kažu da im ta ljubav baš nije vidljiva. Možemo li mi danas tu ljubav vidjeti u današnjem svijetu, osobito ako vidimo da se nalazimo u razdoblju i ratova, i gladi, i neimaštine i sl. Pa evo, pitanje je oči u kojima gledamo svijet, događaj oko sebe. I sigurno je, osjećam se pape sada svetog Ivana Pavla II. On je napisao u knjizi Prijeći prag nade da danas ljudi ne vjeruju u zagrobni život ili govore šta će nama neki pakao kad smo već doživjeli, evo vi ste spomenuli tolike ratove, Auschwitz on tamo navodi. Dakle, kada se tolike tragedije, mi možemo reći domovinski rat, koliko je to ljudi nevino stradalo i koliko je života uništeno. Sigurno, kada se čovjek suoči s tim patnjama, onda bi mogao reći da je na neki način već na zemlji to trpljenje i teškoće. Pa ipak je Bog prisutan u povijesti i on diže čovjeku pogled da gleda život, da doživljava ljude, da doživljava događaje kao dar. Evo, kada se bilo što lijepo rađa među ljudima, jedna ljubav, jedno povjerenje, prijateljstvo, zapravo su to darovi Božji. Zapravo je sve dar i život je naš dar. Da smo baš mi i baš ovdje, u ovoj sredini, da smo imali i imamo ove roditelje, ovu braću, ove prijatelje. To su zadanosti koje mi nismo sebi stekli. Dakle, to nam je darovano. I evo, ako tako živimo, ako osjećamo da smo obdareni, tada u svemu gledamo ta čudesna djela Božja koja mogu biti razlog našeg zahvaljivanja. I to je evo, vjernički pogled na život, jedan pozitivni život. Da se nazaustavljamo na tim tragedijama, na teškoćama. Evo, nama u korizmenom vremenu, u promatranju Kristove muke je pred očima Isusovo trpljenje. Ali mi znamo da je po križu Isus ušao u slavu i uskrsnuće. I nama vjernicima nikad se ne smije zaustaviti pogled na problemima, teškoćama. Mi moramo uvijek vjerovati da s Kristom i mi pobjeđujemo. I prvo čitanje i evanđelje govore o svjedocima Kristova uskrsnuća. Kažu djela apostolska, Boga uskrisi treći dan i dade mu da se očituje ne svemu narodu, nego svjedocima od Boga predodređenima. Nama koji smo s njime zajedno jeli i pili, pošto uskrsnu od mrtvih. Dok čujemo evanđelje, daje nekakav redoslijed onih koji su vidjeli uskrsloga. Tu su Petar, Ivan, ali prvi svjedok je bila baš žena. Što biste vi rekli, zašto žena? Pa najprije bih rekao kako je važno to da se Isus ukazuje prijateljima. Dakle, nije se ukazao svima, nego izabranim svjedocima. Objavio se onima koji su vjerovali. I bez vjere čovjek ne može prihvatiti uskrsnuće. Možda je zato uskrsnuće i blagdan Kristova uskrsnuća i, evo da tako kažem, manje narodni blagdan nego Božić. Božić je sve narodno veselje. Lakše nekako doživljavamo radost zbog rođenja jednog djeteta, dakle jedne stvarnosti koja se neprestano ponavlja i događa kroz povijest, nego pred događajem uskrsnuća koji je jedinstven događaj i koji je zapravo događaj nad povijesti. Povijest ne bilježi takve događaje i ljudsko iskustvo nema te spoznaje o tom i takvom događaju. Dakle, on se može prihvatiti samo vjerom i zato je možda teže prihvaćati uskrs i on je stvarno središte vjere. Jer bez vjere nema uskrsa ni nema nekako prihvaćanja uskrsnog događaja.
To je ne samo događaj Isusove proslave, to je zapravo početak jednog novog svijeta i to je početak i našega novog života. Evo, to se uskrsnuće svima nama dogodilo. A zašto su baš žene bile prvi svjedoci? Pa mislim, zato što su se tamo našle. One su ga pratile, dok su se, evo, muškarci, uglavnom, dakle, njegovi apostoli, svi razbježali. To je bila činjenica, tome pišu sva evanđelja. Samo je Ivan, evanđelista, po Ivanovom evanđelju ostao uz križ i uz Mariju. Dakle, tu su žene bile uz križ Isusov, to je, evo, zapisano u svim evanđeljima, a i prve su došle na Isusov grob, dakle, i našle su da je grob prazan. Evo, posebno evanđelje po Ivanu ističe Mariju Magdalenu i njezin susret s Kristom uskrsnulim, tako da se osobito nju imenuje kao prvu koja je doživjela uskrs i o njemu svjedočila najprije apostolima, onda su oni se došli uvjeriti i tako da su, evo, i Marija Magdalena i žene bile prve glasnice uskrsa. Sigurno da su žene, ja bih rekao, češće nekako u susretu s tajnom negoli muškarci. I kad začinju i rađaju život, dive se. Što se to novo događa i kakav je to Božji dar. I kada, evo, je Marija začela rodila Isusa i kada ga je pratila kroz život i kada je stajala pod križem, evo, to su sigurno osjećaji koje mi muškarci ne možemo nekako si zamisliti, ali možda lakše žene. I žene su sigurno imale i imaju jedno privilegirano mjesto i u crkvi. Možda to današnje feministkinje ne priznaju ili smatraju da bi trebali imati neke službe u crkvi, ali činjenica da su kroz čitavu povijest crkve, evo, kao i Marija, imale jednu svoju karizmu koju nisu imali muškarci. Dakle, ako su imali hijerarhijsku ulogu da apostoli vode crkvu u tom ustrojstvu, kao nositelji crkvenih službi, struktura, žene su imale tu neku ulogu biti srce u crkvi, biti onaj karitas. One su često vodile brigu za siromašne. Evo, Majka Terezija, svima poznata. A nije bila, evo, neki biskup ili papa, ali je bila tako u svoje vrijeme prepoznatljiva kršćanka da netko kada bi pitao tko je to, tko utjelovljuje kršćansku vjeru, mnogi bi pomislili upravo na nju. Evo, tako i Marija, i ona svojom ljubavlju, svojom vjerom, a onda i Marija Magdalena i žene koje su bile svjedokinje uskrsnuća su to doživjele jer su možda, evo, imale tu nekakvu obdarenost da to dublje srcem prihvate, a onda su i svjedočile i svjedoče do dana današnjega. Što se tiče vas osobno, kakvo mjesto ima vjera uskrsnuće u vašem vjerničkom životu? Središnje mjesto. Evo, Sveti Pavao kaže, ako Krist nije uskrsnuo, uzalud je vjera vaša. Bez Isusovog uskrsnuća naš život ne bi imao smisla. Evo, ja tako razmišljam. I kad bi sve ostalo na križu i sve završilo smrću, i toliki ljudski napori na neki način bili uvijek zaustavljeni odlaskom i ljudskim propadanjem, nestankom. Čovjek kao osoba ne bi bio do kraja ostvaren. Mogao bi biti kao jedan niz ili kako se to kaže u lancu, jedan dio koji bi, ne znam, nastavljao život ili bi bio dio životnog ciklusa, ali čovjek nije stroj i čovjek nije samo karika, evo, nekog lanca, jedna, dakle, bezimena stvarnost. Čovjek je osoba. I pred Bogom čovjek s tvojim imenom i prezimenom. Bog svakog od nas zna i voli kao
jedinoga, posebno. I Bogu je stalo do svakoga od nas, zar to ne svjedoči upravo dolazak Sina Božjega, njegovo utjelovljenje i njegova smrt na križu. I to je ta ljubav koja nas nekako osvaja i koja nam čini središte života i koja nije uništiva. Evo, zato je Uskrs središte naše kršćanske vjere i meni je uvijek jedno nadahnuće, tajna je to. Razmišljam i nikad ne dosegnem, ali me ispunja nadom i radošću. Na koji način danas mi možemo živjeti tu vjeru uskrsnuće svaki pojedinačno? Pa zapravo tako što vjerujemo u život. Što vjerujemo da on ima smisla. Što vjerujemo da ima smisla boriti se za ono što je pravedno, pošteno, vrijedno, plemenito. Time što vjerujemo evo i u našu domovinu, da to nije neko zadnje mjesto na svijetu iz kojeg bi trebalo sve što vrijedi pobjeći, nego da vjerujemo da smo mi postavljeni tu i pozvani da oplemenimo i taj prostor i to vrijeme u kojem živimo i da trebamo se žrtvovati. To mene jako razočarava kad vidim mlade ljude koji su bez ideala i nisu spremni na žrtvu. Sigurno netko će reći, a kako ću se žrtvovati kad nemam prilike, nemam posla, nemam egzistencije, onda moram otići tamo gdje mi je ponuđeno. Ali treba stvoriti uvjete i trebamo svi, što bismo rekli, zasukati rukave, žrtvovati se i vjerovati da je evo, moguće se uložiti i ugraditi u nešto što je budućnost, što je dobro i našega naroda i svijeta, a onda se i sami ostvarujemo. Evo, živjeti kao uskrsni kršćanin evo, znači upravo vjerovati da život ima smisla i da križ ima smisla, da svaka žrtva ima smisla i svjedočiti tako evo, tu ljubav koju Krist evo, pokazuje na križu i u uskrsnuću za nas i koju mi možemo pokazati također jedne za druge i za našu domovinu, za Boga i čitav svijet. Što biste za kraj poručili našim gledateljima? Zaželio bih im sretan Uskrs. Zaželio bih im da vjeruju Kristu uskrsnulome i da se ne boje prijeći pa i sjene smrtne, kako kaže psalmista. To jest, meni je tako lijepo jedan obraćenik izjavio i to me se posebno dojmilo, da je on s prihvaćanjem vjere i s time što je postao kršćanin izgubio strah od smrti. Mi se svi bojimo smrti, mislim, ljudski je, logično je da nam je ona tajna, nepoznanica, kud to idemo, zašto je to tako da život prestaje na ovom svijetu. Ali ako idemo u pravi svoj dom i tamo gdje nas čeka uskrsnuli Gospodin, onda je to još veća radost i ispunjen smisao ljudskog života. On je jedno putovanje, a uskrsnuće nam otvara vrata da dođemo na cilj. Evo, tim riječima i mislima želim sretan Uskrs svim vašim gledateljima. Oče biskupe, hvala vam. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, kao što smo čuli od biskupa Košića, uskrsnuće je izazov da dadnemo smisao vlastitom životu, jer kako kaže Sveti Pavao, ako mrtvi ne uskršavaju, jedimo i pijemo, jer sutra nam je umreti. To jest, nema za nas nade, jer nam jedino preostaje smrt. Uskrsnuće nam, s druge strane, daje nadu da je Krist pobjedio grijeh i smrt zauvijek, te da ne trebamo živjeti u strahu i žalosti, nego u nadi i radosti iščekivati novi život nakon smrti. U ime cijele ekipe emisije Vjera i nada želim vam sretan i blagoslovljen Uskrs.